Prvi izlaze Danci koji će otići na onu poziciju koja je rezervirana za srebrne. Danci koji su 3. puta u povijesti izgubili finale svjetskih prvenstava. 67. nisu uspjeli pobijediti Čehoslovačku tadašnju, izgubili su 14-11, pa onda 2011. kada su nakon produžetaka morali priznati premoć Francuzima 37-35 i sada ovo 3. finale koje će najduže zasigurno pamtiti generacije i generacije rukometaša u Danskoj. Gotovo sramotno finale, 35-19 je službeni rezultat, 16 razlike, zvuči zaista nestvarno i nemoguće. Ostaju dakle Danci na 8 medalja s velikih natjecanja, a sada nam dolaze novi svjetski prvaci, mnogi od njih s klincima u rukama, da zajednički proslave ovaj veliki trenutak španjolskog rukometa i sporta. 10. medalja s velikih natjecanja, drugo zlato u povijesti, još je ona bronca iz 2011. iz Švedske tu. Savršeno došla Španjolcima u trenutkima kada im klubski rukomet jako pati, kada osim Barcelone i Atletico Madrida nemaju ozbiljno organiziran klub koji ima budžet veći od 1 milijun eura i ovo je za njih prava injekcija. I onda nam dolaze naši rukometaši predvođeni Igorom Vorijem, 3. bronca u godinu dana, Evropsko prvenstvo, olimpijske igre i svjetsko prvenstvo, jedan hat-trick bronci za hrvatski muški rukomet. Možemo žaliti što nema nas tamo na onoj poziciji koja je rezervirana za Španjolsku, jer smo po svemu, po načinu na koji smo igrali, zaslužili biti tu na toj poziciji. Uostalom, jedini smo dobili svjetske prvake, ali takav je sustav natjecanja i s tim se moramo pomiriti. Predsjednik IHF-a ili Svjetske rukometne federacije, Hasan Mustafa, ide gore prema svečanoj pozornici. Nažalost, kao i mnoge druge stvari na ovom svjetskom prvenstvu, i ovdje puno toga ne funkcionira u završnici, tako da protokol svečanog proglašenja uopće ne postoji i morat ćemo se snalaziti ovako u hodu. World Championship in Spain, it's over. Congratulations, the world champion, Spain. Congratulations, Denmark. Nedostaje jedan dio španjolske momčadi koja je ostala tamo s obiteljima sa strane, pa čeka Mustafa da se priključe. Organization committee, teams, trainers, referees, special thanks, volunteers. Zahvaljuje kraljevskoj obitelji, naravno svim Španjolcima, sucima, organizatorima, trenerima. Very good luck for all the teams. Good luck for the teams. They didn't reach the final. And see all of you in 2015 in Qatar. Puno sreće svim momčadima i vidimo se 2015. u Kataru. Muchas gracias. Evo nam poziva za Katar, svjetsko prvenstvo za 2 godine. Bilo je jedno kratko predstavljanje sljedećeg domaćina svjetskog prvenstva i nema dvojbi da će to biti zanimljivo, jer će to biti natjecanje koje će biti vrlo bitno pred olimpijske igre u Riju. Dame i gospodo, pozdravimo osvajače brončanih medalja koji će stati na crveni tepih. Hrvatska, da vidimo što su nam pripremili dečki, na koji način će se oni predstaviti. Otići će vjerojatno prvo samo ispred Španjolaca, pa će oni povesti momčad, trenere, fizioterapeute, liječnike. Svi su dobili pravo da dođu ovdje na pozornicu. Tamo u Londonu su, mislim, radili sklekove, ne sumnjam da su sigurno nešto pripremili i ovdje. A evo nam Čupića, lijepo je da on zapleše s obzirom da je jučer onako ružno završio onu utakmicu protiv Slovenije za 3. mjesto.
bit će sve u redu ipak s njegovim ramenom, bez obzira koliko je bolno. Drugi najbolji strijelac do ovoga finala s 50 pogodaka uz Andersa Egerta. Evo nam uzvanika IHF-a koji će podijeliti ove medalje, to je gospodin Kalin. I krenut će odmah od kapetana, tamo upozoravaju ga naši da je to običaj s medaljama. Hrvatska 12. medalja s velikih natjecanja, sada imamo komplet sa svjetskih prvenstava. Jedno zlato 2003. 3 srebrne medalje 95. 2005. i 2009. jednu broncu 2013. Vori, pa Duvnjak, pa Jakov Gojun, pa Ivan Ninčević koji je stigao onako što kaže on, za 10 minuta se spremio i doletio iz Berlina ovdje da bi popunio tu poziciju koja je nastala ozljedom Lackovića. Marino Marić, Filip Ivić 20 godina s brončanom medaljom na svjetskom prvenstvu. Blaženko Lacković koji je odigrao 15 minuta ukupno na ovom natjecanju, ali ga je ozljeda spriječila. Nadamo se da će biti sve u redu i da ćemo ga vidjeti opet u reprezentaciji već na Europskom prvenstvu sljedeće godine. Marko Kopljar, Luka Stepančić, također jedan od tih novih mladih igrača koji dolaze. Damir Bičanić koji je strašno vukao u zadnjih nekoliko utakmica kada smo ostali malobrojni na tim pozicijama vanjskih, pa Stipe Mandalinić, Željko Musa, jedan lav kada je obrana u pitanju, tamo u pozadini maleni, simpatični, dragi Lovro Šprem, pa Čupić koji ne skida osmijeh s lica od trenutka kada je ušao u ovu dvoranu. Drago Vuković koji je s ozljedom završio, nažalost, ovaj je prvi dio natjecanja, odnosno ostao je bez završnog susreta ovdje, nije mogao sudjelovati u toj utakmici protiv Slovenije. Jedan od naših velikih junaka Mirko Alilović, pa Zlatko Horvat koji je jurio ko brzi vlak i zabijao, rušio sve pred sobom. Sjetite se onog loba u Mejeru i onda dolazi stručni stožer sa Slavkom Golužom. Treća bronca u njegovoj izborničkoj eri. Mogli bismo ga zvati ne Slavko Goluža, Keta, kako ga zovu prijatelji među Slavko Goluža, brončani, Željko Babić, Damir Kajba i tako dalje, cijela naša ekipa. Vjerujem da će na ovoj bronci ovdje znati iskovati sve ono što se može ponuditi i što smo vidjeli na ovom svjetskom prvenstvu da bismo za godinu dana u Danskoj bili još ravnopravniji ovoj uskoj svjetskoj konkurenciji, a ponovit ću još jedanput, Hrvatska je jedina reprezentacija koja je u ovih godinu dana na 3 velika natjecanja imala medalje. Evo sada te nekakve proslave, to je taj dogovor, dakle to je malo poigravanja i pozdravljanja gledateljima. I mislim da će ovoga trenutka polako krenuti s pozornice. Upozoravaju Vorija da mora otići tamo u blizini zastava. Dakle, kompletirali smo sada te medalje sa svjetskih prvenstava i još uvijek spadamo među 6 najboljih reprezentacija u povijesti. Švedska, Danska, Švedska, Francuska i Rumunjska po 4 zlata, Njemačka, Rusija i sada Španjolska po 2. Mi smo tu u tom društvu malobrojnih zemalja koji imaju sve 3 medalje sa svjetskih prvenstava. Još jedna fotografija za povijest. I dalje Čupić ispred svih kao glavni zabavljač. Srebrna medalja svjetskog prvenstva 2013. Danska. 6 puta na olimpijskim igrama, nikada s medaljom. 20 puta su sudjelovali na svjetskim prvenstvima. Ovo je njihova 4. medalja. 3 srebra, 1 bronca iz 2007. godine.
i 9 puta su bili na evropskim prvenstvima, imaju ukupno 5 medalja, 2 zlata i 3 brončane medalje. Ta zlata im je donio čovjek koji je danas doživio težak udarac u ovom finalu, Ulrik Wilbek, i bit će zanimljivo vidjeti njegov odgovor za godinu dana u Danskoj. Kopenhagen, Aalborg, Aarhus i Herning u kojem će se igrati finale su 4 grada koja Danska priprema kao veliki događaj sljedeće godine u siječnju. Već su se ovdje najavili, predstavili i žele napraviti događaj nad događajima kada je u pitanju evropski muški rukomet i ne sumnjam da će to biti vrhunska priredba. Evo nam i obitelji iz Danske, kraljevske obitelji, to će predavati medalje. Princeza Mary. Naši još uvijek tamo sa strane slave. Uz princezu Mary je Miguel Roca, potpredsjednik Svjetske rukometne federacije, inače Španjolac. Blijeda su lica Danaca, tužni, razočarani, jer ni u najluđim snovima nisu mogli zamisliti da će ovako završiti ovo finale. Bili su puni samopouzdanja, u euforiji, oduševljeni onom pobjedom protiv Hrvatske u polufinalu, ali su ovdje nokautirani već u ranoj fazi utakmice. 3:0 otvorila je Španjolska utakmicu, pa se onda Danska nekako držala tamo do jedno 15. 20. minute. Od 22. kada je Španjolska napravila 4 razlike, praktički više na terenu nije postojao nitko osim te reprezentacije. 8 razlike nakon prvoga dijela, 17:9 napravila je Španjolska u nastavku utakmice i ostavila Dansku na najvećem zaostatku u povijesti finala svjetskih rukometnih prvenstava. Danska je doživjela neke male promjene u zadnjih godinu dana. Ovdje su došli bez onog vratara Cleverlija koji je bio na Europskom prvenstvu i u Londonu. Tu su i bez Mihaela Knudsena, bez Mogensena. Tu smo vidjeli neka nova lica, međutim još uvijek to nije tako dostojna zamjena za ono što su mogli pokazati ti igrači koji su također iscrpljeni i ozlijeđeni bili kroz ritam Bundeslige. Dugo se već razgovara o tome u svjetskim rukometnim krugovima, međutim teško je naći pravi termin. Bundesliga se ponaša kao priča za sebe i država u državi i ne želi jednostavno završiti natjecanje prije Božića, a svjetska prvenstva obično počinju odmah u 2. ili najkasnije u 3. tjednu siječnja i tu jednostavno više nema mogućnosti da se nešto ozbiljnije promijeni. Ne znam da li će ovaj stisak ruke princeze Mary utješiti Ulrika Wilbeka, ali u svakom slučaju ne bi mu bio u koži danas, jer kad ga napadnu sad danski novinari, teško će mu biti obraniti se. To je dio sada stručnog osoblja danske reprezentacije koje je naporno također radilo kao u ostalom i naše, prije svega liječničke ekipe, da bi osposobili igrače za ove iznimne napore koji su bili na svjetskom prvenstvu. Svi su dobili medalje u znak sjećanja na ovo 23. svjetsko prvenstvo. Još jedan pljesak princeze Mary srebrnima na ovom natjecanju i za nekoliko trenutaka pozdravit ćemo nove svjetske prvake.
Nestrpljivi su tamo Španjolci, već odavno čekaju svoj veliki trenutak. Nitko gotovo nije otišao iz San Jordija, osim ponekog možda razočaranog danca. A pogledajte, tamo čak i Valero Rivera slavi i skače, što isto nije tipično za njega. Čini mi se da su tamo i Raula Entreriosa doveli sada da i on dobije medalju, iako nije odigrao niti 1 minutu na ovom svjetskom prvenstvu zbog ozljede. Novi svjetski prvak 2013. Reprezentacija Španjolske. Čini mi se da je šampanjac tamo u rukama nekih igrača već spreman za otvaranje i za proslavu ovog naslova. Dva igrača iz ove generacije bili su svjetski prvaci 2005. Alberto Entrerios i Albert Rokas. Evo nam princa Filipea u društvu predsjednika IHF-a Hasana Mustafe. Oni će dodijeliti medalje sada novim svjetskim prvacima. Posebna čast naravno za svakog Španjolca. Barufet, Davis, Alberto Entrerios, Garabaya, Garcia, Garalda, Fernando Hernandez, Hombrados, Lozano, Ortega, Juan Perez, Albert Rokas, Jose Maria Rodriguez, Iker Romero i Rolando Urios. To je bila generacija koja je Španjolskoj donijela prvi naslov svjetskog prvaka, a danas ovdje Sierra i Šterbik na vratima, Alberto Entrerios, Rokas, Makeda, Tomas Sarmiento, Aguinalde, Canellas, Montoro, Moros, Ruesga, Garcia, Rivera i Ariño, odnosno Guardiola. Nisu im oni koji su dugo u rukometu davali baš 100% izglede, bez obzira što su domaćini, da bi mogli otići do kraja. Negdje su procjenjivali da bi Španjolska mogla do medalje, ali da bi dogla do naslova svjetskog prvaka, ipak je negdje suzdržana bila rukometna elita koja je to procjenjivala. Međutim, Valero Rivera i njegovi rukometaši nisu tako mislili i evo ih na pobjedničkom postolju. U leđa im mora gledati i reprezentacija koja ih je dobila, ali i Danska koja je do ovog finala bila suverena i serijom 8-0 došla do završnog susreta. Nama još jednom kao utjeha, ali samo zaista minimalna utjeha može poslužiti činjenica da smo dobili svjetske prvake u onoj utakmici 27-25. Znam, mnogi će reći još jedan put i vratiti se na tu priču. Možda je Španjolska tamo odigrala na način da izgubi i da lakšim putem dođe do finala, jer je to bilo jedan od ciljeva ili plan B. Plan A je naravno uvijek osvojiti zlatnu medalju, ali ako već ne možete preko reprezentacije koja je bolja od vas, onda barem doći do finala. Pokazalo se na kraju da je taj put bio zaista znatno lakši i Španjolska ima pravo na slavlje. Mi možemo biti ponosni, bez obzira na sve, na tu medalju, jer draža mi je ova poštena medalja nego da smo išli ovim krivim putem, pa možda negdje čak i zapeli u prolazu, a pitanje je da li bismo došli do kraja protiv Danske, jer Danska bi u finalu protiv nas sasvim sigurno igrala drugačije. Ali to su priče i o tome možemo i razgovarat ćemo još dugo. Idemo još jednom čestitati Španjolcima i reći bravo za ovo finale. Bilo je to netipično finale za svjetska prvenstva, jer kažem, prije 2 godine smo imali produžetke. Prije toga Hrvatska-Francuska 2009. 24-19, 29-24, pa Španjolska-Hrvatska 2005. 40-34. To su bila, bez obzira na te razlike od 4 ili 5 pogodaka, sve vrlo neizvjesna finala gdje su se ove razlike nabile možda u zadnje 3-4 minute ili 5 minuta kada je već bilo jasno da je novi svjetski prvak poznat, ali ovdje u ovoj utakmici na terenu je postojala samo jedna reprezentacija i Danska, koda je došla na jedan lagani rekreacijski trening, doživjela je udarac od kojega će biti zanimljivo vidjeti kada i koliko brzo će se oporaviti. Valero Rivera, 57 trofeja s Barcelonom je osvojio.
što evropskih, što španjolskih. I evo ga sada ovdje sa ovom reprezentacijom je napravio taj jedan fantastični iskorak i došao do svjetskog naslova. Okrunio svoju karijeru još jednim velikim priznanjem i zaista zaslužuje sve čestitke. Pretpostavljam da ćemo sada čuti španjolsku himnu na kraju ove svečanosti, ali ću zamoliti Zagreb da ostanemo još jedno kratko vrijeme u Barceloni ovdje nakon toga, jer ćemo imati predstavljanje najbolje momčadi svjetskog prvenstva, a mi imamo svog jakog aduta u cijeloj toj priči. Inače, do ovoga finala gledajući ukupno postignute pogodke, asistencije, Domagoj Duvnjak je bio najbolji igrač svjetskog prvenstva, ali je zanimljiva odluka posebne komisije koja bira MVP-a ovoga natjecanja, da to nije Duvnjak, već Mikkel Hansen. No, o tom potom. Prije nego što ode iz pozornice, Hasan Mustafa zajedno sa princom Felipeom još moraju uručiti ovaj trofej kapetanu Albertu Entreriosu, ali negdje oni malo kruže okolo. Nadam se da će zajedničkim snagama to ipak napraviti. I spreman je primiti taj trofej Alberto Entrerios. Španjolska, novi svjetski prvak. Šampanjac je otvoren, konfete su puštene i može početi još jedno dodatno slavlje u San Jordiju. Kakva simbolika s glazbenom podlogom. Baš u ovom gradu je šetat će taj trofej sada iz ruke u ruku. Svi će ga htjeti zagrliti i primiti. I sada ćemo čuti španjolsku nacionalnu himnu. Senyores i senyors, prenent que es posin campeons per sentir l'himne nacional dels campions del món.